36. redovna sjednica Općinskog vijeća Lukavac zakazana je za 27. maj 2020. godine, za koju je predviđen dnevni red od 16 tačaka. Kao i prethodne, i ova bi trebala započeti razmatranjem izvoda i zapisnika sa prošle redovne sjednice, a potom razmatranje izmjene i dopune budžeta općine Lukavac za 2020. godinu, izmjene i dopune odluke o izvršenju budžeta općine Lukavac. Iako su ove tačke, kako je i dogovoreno na kolegiju vijećnika, bile uvrštene u dnevni red sutrašnje sjednice, u međuvremenu je prema riječima predsjedavajućeg Mehmeda Suljića stigla obavijest predlagača o povlačenju istih. U međuvremenu dobili smo isto tako obavještenje od ovlaštenog predlagača, a to je ova druga tačka dnevnog reda koja je bila planirana, to su izmjene i dopune budžeta općine Lukavac za 2020. godinu, te odluka koja prati ovo izvršenje budžeta općine Lukavac za 2020. godinu. Ovlašteni predlagač, to je načelnik, je povukao ovu tačku dnevnog reda obzirom na nove smjernice koje su uslijedile od strane federalne vlade i ministarstva financija federalne vlade Bosne i Hercegovine, novim kriterijumima, obzirom da se očekuje značajni pad prihoda na strani primitaka datog budžeta, valja znači u skladu sa tim uskladiti i ovaj rebalans budžeta. Vi znate da smo i prošli sjednicu upravo, kao da smo pretpostavili da će se ovo dogoditi, ovakav jedan izvještaj povukli, što je bilo po meni ispravno. Treća tačka dnevnog reda koja će biti predmet rasprave vijećnika, koji je predsjedavajući okarakterisao kao najznačajniju, je usvajanje izvještaja o izvršenju budžeta općine Lukavac za period 1.1. do 31. decembra 2019. godine. Kada je u pitanju tačka dnevnog reda, a to je razmatranje usvajanja izvještaja o izvršenju budžeta općine Lukavac za period 1.1. do 31.12.2019. godine, brojni vijećnici, ja bih rekao, aktivnije uključe u raspravu ove tačke, obzirom da se radi o tačci dnevnog reda koja predstavlja u stvari najznačajniji dokument koje ovo predstavničko tijelo usvaja i naravno najznačajniji dokument koji ovlašteni predlagač, odnosno načelnik, dostavlja na usvajanje vijećnicima općinskog vijeća. Ja iz same analize samog ovog izvještaja o realizaciji ovog budžeta vidim iz godine u godinu da stalno rastu apetiti, ono što se kaže, ona rashodovna strana, odnosno potrošnja javnog novca. Jednostavno zaključujem da mi imamo ogroman kapacitet za trošenje, ogroman kapacitet za prodaju opet državnog kapitala, vraćanje to opet u potrošnju, a kapacitet za ono što se kaže fiskalnu potrošnju, odnosno stvaranje nove dobiti, čini mi se, zato imamo malo manje sluha. Analizirajući sve potrošačke jedinice, primijetio sam da zaista postoje ogromna sredstva koja bi se na jedan drugačiji način mogla preusmjeriti u javnu potrošnju, opet od koristi opće društvene zajednice. Nakoliko uspješno se realizovao budžet ovaj i svaki drugi budžet, građani ove općine preko svojih ovlaštenih predlagača imaju pravo stalno postavljati pitanja i tražiti odgovore. Da li se za istu količinu utrošenog novca mogao dobiti bolji rezultat, odnosno bolji efekat? To je pravo svakog vijećnika i oni, i ja s pravom očekujem, ja bih rekao, jednu aktivniju, naravno opet korektnu raspravu. Uz navedeno, pred vijećnicima sutrašnje sjednice naći će se još 13 tačaka, između ostalog izvještaj o realizaciji programa održavanja čistoće javnih površina za 2019. prijedlog odluke o načelima, kriterijima i postupku za određivanje naziva ulica, trgova, mostova i parkova na području općine Lukavac, prijedlog odluke o održavanju rasvjete, prijedlog odluke o visini naknade za korištenje zemljišta uz lokalne i razvrstane ceste i ulice na području općine Lukavac, informacije o dodjeli
stipendije učenicima i studentima uspješnim sportistima. Tu su i kadrovska pitanja u sklopu koje će se raspravljati o zaključku Komisije za izbor imenovanja u vezi isteka mandata Komisije za procjenu vrijednosti nepokretnosti prava te prijedlozi imenovanja Komisija za izbor predsjednika i članova upravnih odbora javnih ustanova Radio Televizije Lukavac, Centra za socijalni rad, Centra za kulturu Lukavac, javne ustanove za odgoj i obrazovanje djece predškolskog uzrasta Lukavac. Uz poštivanje poslovnika i statuta općine, naknadno je od ovlaštenih predlagača, kako saznajemo od predsjedavajućeg Stuljića, pristiglo još dva prijedloga da se uvrste u dnevni red, a radi se o prijedlogu odluke o izmjeni odluke o sprovođenju regulacionog plana industrijske zone Lukavac sa programom uređenja i od strane javne ustanove Centar za kulturu Lukavac izvještaj o radu i financijskom poslovanju za 2018. i 2019. godinu. Početak sjednice je u 9 sati, a ista će biti održana u velikoj sali Doma kulture Lukavac.